Pozdrav i dobrodošli u novi video. U današnjem videu pričamo o najgorim željezničkim nesrećama koje su se desile u Hrvatskoj. Iako je željeznica najsigurniji tip prijevoza, nerijetko zna doći do nepredviđenih situacija i teških nesreća. Nažalost, većinom bude sa žrtvama i nastaje velika materijalna šteta koja se broji u milijunima eura. 22. rujna 1989. godine u 8 sati i 36 minuta autobus koji je prevozio učenike iz osnovne škole Ante Kovačić iz Marije Gorice na ekskurziju u Stubičke Toplice približava se željezničko-cestovnom prijelazu koji je bio obilježen samo Andrijinim križem i znakom stop. Vidljivost na željezničkom prijelazu je zbog jake magle iznosila svega 25 do 30 metara, dok je u normalnim okolnostima ona ondje iznosila 400 metara. Kada se približio željezničkom prijelazu, vozač je zaustavio autobus ispred znaka stop i nakon što je posmotrio prugu na lijevu stranu osobno, a na desnu stranu uz pomoć nastavnika, krenuo je dalje. U tom trenutku iz smjera Zaprešića išao je ubrzani vlak koji je prometovao na relaciji Zagreb-Varaždin. Vlak je imao zadnje redovito zadržavanje u Zaprešiću, a iduća postaja na kojoj je trebao stati bila je Zabok. U trenutku prelaska preko pruge, vlak je pri brzini od 80 km/h udario u zadnju desnu stranu autobusa. Posljedice nesreće su bile katastrofalne. U nesreći je život izgubilo 12 djece, a teže i lakše ozljede pretrpjelo još 24 djece, te 4 odrasle osobe. Naknadno je u bolnici ozljedama podleglo još 2 djece. Danas je taj prijelaz osiguran polubranicima. Još jedna dosta slična nesreća gdje je autobus podletio pod vlak desila se 28. rujna 1983. kod Bilaja, nedaleko od Gospića. Bila je to strašna nesreća, ne samo zbog 25 poginulih te 30 teže i lakše ozlijeđenih, nego i zato što je većinom bila riječ o djeci koja su nastradala na putu prema školi. Dogodila se u uvjetima guste magle i slabe vidljivosti na pružnom prijelazu označenom samo Andrijinim križem. Vlak na relaciji Ogulin-Knin udario je u autobus na relaciji Gospić-Mogorić. Iako je pomoć iz Gospića brzo stigla, stradalim učenicima nije bilo pomoći. Najteže ozlijeđeni prevezeni su vojnim helikopterima u Zagreb, dok su ostali zbrinuti u Gospićkoj bolnici. Taj je događaj tada snažno odjeknuo u Lici, a slike neutješnih učenika koji su izgubili prijatelje i danas su jednako potresne. Kolovoza 1974. godine u 22 sata i 40 minuta na istočnom ulasku u Zagrebački glavni kolodvor dogodila se najteža željeznička nesreća na području Hrvatske i jedna od najtežih na europskom tlu. Izvanredni ekspresni vlak koji je prometovao na relaciji Atena-Dortmund dojurio je na kolodvor brzinom od 104 km/h, dvostruko brže od dozvoljenog, pa je zbog prevelike brzine na zavoju ispred kolodvora svih 9 vagona iskliznulo iz tračnica. Vagoni su ostali razasuti i prevrnuti po cijelom kolodvoru. Poginulo je 167 putnika, a dio njih nije identificiran jer su tijela bila unakažena uslijed električnog udara nakon oštećenja električnih vodova, pa su pokopani u zajedničku grobnicu na Mirogoju. 90 putnika preživjelo je zadobivši teže i lakše ozljede. U vlaku je bilo oko 400 putnika, od kojih velik broj gastarbajtera koji su se s godišnjeg odmora vraćali na rad u Njemačku. Zbog nesreće strojovođa je kasnije osuđen na 15 godina zatvora, a njegov pomoćnik na 8 godina. Njih su obojica u proteklom mjesecu prošli 300 sati rada, a prije nesreće bez ostatka radili su 51 sat. Najvjerojatnije je da su bili premoreni zbog preduge smjene. Lokomotiva koja nije bila toliko oštećena kasnije se i dalje koristila u redovitom željezničkom prometu, sve dok nije završila u Hrvatskom željezničkom muzeju. 24. srpnja 2009. godine vlak 521 Zagreb-Split u mjestu Rudine kod Kaštela, nagibni vlak izletio je iz tračnica. U nesreći je poginulo 6 ljudi, a 55 ih je ozlijeđeno.
Uzrok nesreće je prskanje tračnica kemijskim sredstvom koje služi za sprječavanje požara. Riječ je o retardantu američkog proizvođača. Tračnice su bile skliske i strojovođa nije uspio usporiti zbog velike nizbrdice. Sve se dogodilo u nekoliko sekundi. Vlak je ubrzao i izletio. Tako je opisala jedna od putnica nesreću. Prema navodima putnika, kondukter je pokušavao povući kočnicu za opasnost, a kada vlak nije usporavao, povikao je da su otkazale kočnice. Nakon nesreće iz kolodvora Kaštel Stari poslan je pomoćni vlak. Približavajući se mjestu nesreće, također je izgubio kontrolu i nije mogao zakočiti iako su kočnice bile ispravne. Pa i on će. Dobro, ostaće na mjestu, ostaće. Nikome ništa nije, ne znam da vidimo vamo ili kome da protiv. Ne znam, prijavi šikalo. Zbog izazivanja nesreće iz Nekaja Županijski sud osudio je bivšeg šefa ekologije HŽ infrastrukture sa 4 godine zatvora, a godinu manje od njega dobio je čovjek koji je bio angažiran kao stručni konzultant za izradu prskalice kojom je na prugu nanesen retardant. Akcija spašavanja je bila otežana zbog nepristupačnog terena. Ova nesreća je najveća željeznička nesreća u samostalnoj Hrvatskoj. 9. rujna 2022. godine u 21 sat i 30 minuta kod mjesta Rajić između Novske i Okučana, putnički vlak koji se kretao brzinom od 120 km/h naletio je na teretni koji je stajao na otvorenoj pruzi u kvaru. U nesreći je poginulo 3 ljudi te je 11 ozlijeđeno. Poginuli su strojovođa, kondukter te 17-godišnji dječak. Provedenim kriminalističkim istraživanjem te analizom prikupljene dokumentacije, zapisa nadzornih uređaja putničkog i teretnog vlaka, pregledom dostupnog videonadzora, analize ispravnosti signalno-sigurnosnih uređaja i drugih prikupljenih činjenica te provedenog vještačenja od strane Fakulteta prometnih znanosti Sveučilišta u Zagrebu utvrđeno je da je uzrok željezničke nesreće nepropisno postupanje strojovođe putničkog vlaka koji nije zaustavio vlak na crvenom signalu. Iako je na tom dijelu pruge signalizacija dosta često znala biti u kvaru, njegovo postupanje bilo je u uzročnoj vezi s nastalim posljedicama, čime je počinio kazneno djelo ugrožavanje posebnih vrsta prometa. Ovo su bile jedne od najtežih nesreća u zadnjih 50 godina u Hrvatskoj. Hvala vam što ste pogledali video. Ako vam se svidio, ostavite like i pretplatite se na kanal za još ovakvog sadržaja. Do sljedećeg videa, lijepi pozdrav!